si ministar, potpredsjednik, prvi, mi imamo, ja ne znam gdje to u Europi, na kojoj kugli zemaljskoj, mi imamo prvog potpredsjednika. Ja mislim da je to umotvorena hrvatske demokracije. Jer ima ide razvijetu, to nema. I prvi potpredsjednik vlade je bio kod nas ovdje prije 3 mjeseca. Oko projekta Zagreba na Savi. Ja ne znam u čije ime, u svoje, u ime vlade, ja nisam dobio nikad dopis. Ali sam kao odgovoran čovjek primio. Čovjeka koji želi da nešto zajedno radimo. I nakon toga mi nismo imali nikakvih kontakata sa tom vlašću na razini države. A što se tiče resornog ministarstva, kolega Kojić vam može na to odgovoriti. Ja nisam sa kolegom Linićem kontaktirao. Da li je kolega Kojić? Ja. Da li je bilo kakvi kontakt vezan za... Kako ne, poslali su proračunski nadzor 2 puta u 3 mjeseca. Mislim, a osnovno, danas sam bila i danas. Hoćete bolji kontakt? Da, ovi sad, ovi dana, ovi sati. Kojim smo se mi očitovali primjedbama na način kao što vama objašnjavamo ovdje, a na koje primjedbe su oni odgovorili na način da se uopće nisu referirali na okolnosti o koje smo mi dotakli. Takav je bio kontakt. Danas ništa. Rekao sam.